današnjim vijestima pogledajte. Udruga Ivančica uskoro proširuje svoj prostor. Udruga Ivančica uskoro će proširiti svoj prostor u kojem se članovi druže i održavaju radionice. Kako kaže predsjednica, korisnika je sve više, a prostor sve skučeniji, pa su od grada dobili 40.000 kuna za potrebnu nadogradnju. Ovo je samo jedna od tema o kojima se raspravljalo na 8. godišnjoj skupštini Udruge Ivančica. Trebamo ići u proširenje naše postojeće kuće djece gdje su smješteni, s time da li će se to sprovesti, znamo da je kriza svugdje i da su teška vremena, ali mi se jako nadamo i živimo zato jer ima jako puno još koji nisu smješteni nigdje, ni u kakav oblik projekta nekakvog, tako da svi željno očekujemo da se ta radionica proširi. U suradnji s radionicom Zaprešić Centra za rehabilitaciju Zagreb izloženi su i radovi korisnika koji se mogu kupiti po skromnim cijenama. Bavimo se kreativnošću, vezom, radom, keramikom, svim što mislim oni mogu raditi, a i mi s njima zajedno. Skupštinu je posjetio i gradonačelnik Turk, koji je pohvalio rad udruge i izrazio zadovoljstvo što može prisustvovati druženju s članovima i brojnim gostima. Od predstavnika grada i općina, policije, drugih udruga, a predsjednica je posebnu zahvalu uputila svim roditeljima korisnika, jer bez njihovog truda udruge ne bi ni bilo. Mi smo sretni i zadovoljni onim što radimo. Obavještavaju se poljoprivrednici s područja grada Zaprešića da zahtjeve za dodjelu novčanih poticaja za sjetvu kukuruza u proljetnoj sjetvi 2013. mogu podnijeti Upravnom odjelu za financije i gospodarski razvitak u Zaprešiću, Nova ulica 10, soba broj 1. Zahtjevi će se zaprimati od 8. travnja do 6. svibnja 2013. godine. Od 25. do 27. obilježava se blagdan Svetog Marka i dan mjesnog odbora Kupljenovo. U sklopu proslave grupa Desperado održat će koncert 26. travnja s početkom u 20 sati, a 6. susret motorista u organizaciji Free Bikersa Kupljenovo održat će se 27. travnja. 27. travnja u sportskoj dvorani Srednje škole Ban Josip Jelačić sa početkom u 20 sati održat će se glazbene svetkovine na kojima će nastupiti Vinko Coce, Klapa Sveti Juraj i ostali izvođači. 27. travnja u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19:30 održat će se Zaprešićka revija đaka i studenata glazbe. Nastupit će Lovre Marušić na glasoviru. 27. i 28. travnja na trgu Ivana Pavla II. Održat će se manifestacija Pogled u plavo, na kojoj ćete moći zaroniti i pogledati podvodnu izložbu Marijana Radovića. Fotodani mladih i portala Weekend Planner organiziraju natječaj u kojem se traže najbolje fotografije iz Hrvatske. Ako se bavite fotografijom i imate manje od 25 godina, svoje fotografije možete prijaviti najkasnije do 25. svibnja na stranici www.fotodanimladih.com.hr.